Prilikom posjeta Hrvatskoj, premijerka Finske, Sana Marini i predsjednik Hrvatske Zoran Milanović razgovarali su o odnosima dviju zemalja, NATO summitu u Madridu i sigurnosno-političkoj situaciji u jugoistočnoj Europi. Iz ureda predsjednika priopćili su i da je Milanović premijerki Marin rekao da se načelno ne protivi ulasku njezine zemlje u NATO, ali da je ukazao na to da Hrvatska ima sigurnosne probleme zbog političke situacije u BiH. Predsjednik Milanović detaljno je pri tome informirao sugovornicu o teškom položaju Hrvata u Bosni i Hercegovini, kojima je uskraćeno demokratsko pravo biranja svojih legitimnih predstavnika, navodi se u priopćenju. Ponovio je podršku dodjeljivanju statusa kandidata Ukrajini i Moldaviji i upozorio da se taj status istodobno mora osigurati i Bosni i Hercegovini. Finska premijerka razgovarala je i s premijerom Andrejem Plenkovićem. Rekao je da Hrvatska ima finsku potporu za ulazak u europodručje i zonu Schengena. Potvrdio je da hrvatska vlada podržava ulazak Finske u NATO. Plenković je istaknuo i da su razgovarali o situaciji u BiH vezano uz važnost izmjene izbornog zakona kako bi i Hrvati kao konstitutivni narod bili u poziciji kao i druga dva. Finska premijerka rekla je da još nema stav o tome treba li se Bosni i Hercegovini odobriti status kandidata za europsko članstvo na sljedećem Europskom vijeću u Briselu, ali da se sva pitanja i prijedlozi koje postavljaju zemlje članice Unije trebaju shvatiti ozbiljno. Cijenimo jaku podršku Hrvatske našoj kandidaturi da postanemo članica NATO-a. Vjerujemo u vašu podršku i solidarnost. Vrlo je važno da je Europska unija ujedinjena o tom pitanju. Također raspravljamo s Turskom. Jučer smo imali dobru raspravu i sa Švedskom i s glavnim sekretarom NATO-a. Nastavljamo s razgovorima i nadamo se da će se sva pitanja riješiti prije sastanka u Madridu. Naša je zadaća da objasnimo finskoj premijerki, švedskoj premijerki položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini, da pridobijemo njihovu potporu za tu činjenicu ispravljanja nepravdi, a ne da njihov odabir dovodimo u pitanje. To nije politika niti vlade, niti parlamentarne većine.